Još to nije. Ne misliš? Ne mogu. Nisam ja vjetar. Evo koliko dobiješ ti, ja daj tu. Daj prvi je na ovaj kum. Evo
je problem ostalo bez kosti. Jel tako? A šta imate? Dobro. Gdje ti potegni iz moje kad svoje košarena smija, opet prika. Opet prika, opet prika, Onda je prija, košarena smija, košarena smija. Opet prika, opet prika, od prijene cvika, od prijene cvika. Kad se prija uvati do prike, a u prike, a u prike, oči ovolike, oči ovolike. Kad se prija, uvati do prike, uvati do prike, a u prike, oči ovolike, oči ovolike. Ej, godini i kucali se ovdje, ako Boga, oj, ako Boga. Ostalo kaže, bez kese ostavio kese, ajde mama. Oj, godini i kucali se ovdje, kucali se Svuda si, Antune, svuda si. Dobro, materijala ima dobroga. Tanka kesa, tanka kesa. Bez kese opet. Pa nešto ćemo korigovati, napravit ćemo nešto. Oj, da je prije, iskatio prije, iskatio prije, malo, donese rakije, donese rakije. Ajde, malo iz moje potegne. A tu ti zašto? Janjoviću, ona ukrala. To je ukro ciper. Nek smije. a moraš mi pustiti u mene duže kratke, nema u kome, dragi. Ko je ukro ciper, njegovi pare? Nemaj se, nije se, ne krade. To stoje bretija, ko što Sarajevo, Marije, oče. Nagovaram da ostane. Ali ne mora me direkt. Dai, conosci auto? Tu hai la segnala? Applicata? Rekao, on balansira i to rekao, nisam ni on na balansu. A gol mogu da Ne, rukama. kakvi pomada ne snima čovjek, kamera snima. Ko drži kameru? Ja sam Matej, ovo je moj prvi. Ovo je prvi jeger sam da se znam. Ivica je rekao sve da mora snimiti. Prijatelje, kumove, naše domaćine i sve vas dragi gosti. Ja sam sina oženio, prijateljstvo steko, ne stidim se to bi sada drago Bogu reko. Ja sam sina oženio, prijateljstvo steko, ne stidim se to bi sada drago Bogu reko. Staja mi je kao mila prija
kao vina, prika kao i ja, vola bećarina. I nas nikom prije moja rastaviti neće. Širi staja pa se vole petuvljena sreće, i nas nikom prije moja rastaviti neće. Staja mi je kao vila, prija kao vina, prika kao i ja, lula bećarina. Staja mi je kao vila, prija kao vina, prijateljstvo prio nazdravimo, nikmin čašu niti prika svaku proslavimo. Za naše prijateljstvo prio nazdravimo, nikmin čašu niti prika svaku proslavimo. Staja mi je kao vila, prija kao vina, prika kao i ja, lula bećarina. Staja mi je kao vila, prija kao vina, prika kao i ja, lula bećarina. Sjedanje za sve dragi prijatelje, za prijatelje kume, naše domaćine, za sretno veselje, baki živ bio i zdrav i sve najbolje. Evo jedna sad za prijatelja, pozvao sam prijatelja svoje da mi dođu na veselje moje. Pozvao sam prijatelje svoje, da mi dođu na veselje moje, i da samo popiju poneko ja udaje, da na svoju čerku, i da samo popiju poneko ja udaje, da na svoju čerku. Sjedi moja dobro znaš, kome ljubav poklanjaš, ako je dan srcom tvoj, dragi srcu moj. Sjedi moja dobro znaš, kome ljubav poklanjaš, ako je dan srcu tvoj, dragi srcu matinu. Sada me prijatelje, kumove, živi zdravi bili iz Kobanina. Ono za naše mladence. Sjedi moja, ja plakati neću, samo ću ti poželiti
pečenica, to je brate vaza, a me tate. Ženi moja dobro znaš, kome ljubav poklanjaš, ako je drag, srcu to drag je srcu. Ženi moja dobro znaš, kome ljubav poklanjaš, ako je drag, srcu to drag je srcu mađinu. Idemo dalje za sve vaše goste, za nami prijatelje, naše mladence, sve drage svatove. Evo mene, evo kuma moga. Ti su škavu? Kuma Kikana. Ja sam Imamo Licka za sve goste. Dida, Licka. Rakija domaćinska, sad ćemo Ajde ba! Naša, gara ne osluše, i pjevamo
Nije konjak i na Hirošimu, Sužinavu i Šamoniju. Rio moja, kako ona tvoja, kako tvoja lula do boja. Rio moja, kako ona tvoja, kako tvoja lula do boja. Idali za Mladence, nove prijatelje, sve dragi gosti. Misliš, majko, da se sreću. Ovo je za mladože. A mene nisi snimio, snimaš cijeli dan. Vidjet ćeš, ima snimak. O, gdje si? Jeste čačari. Kako je? Ovo sve stranje.
se tako milovali, tako milovali. Kuća stara, a plodori mali, oj moje svose, tako milovali, tako milovali. Za sve goste, živim nam svoju miri, godina, dosta ćemo našim dragim mladicima. Ali nek se čuje pjesma do Berlina, danas Bobak, oj danas Bobak, ženi svoga sina, nek se čuje pjesma do Berlina, oj danas Bobak, ženi svoga sina. Ajde malo na sunce zađi. Moram da prijete kumove, se vas da ih nosi. Ruke, naživila ruke.
sam se izgubljeno stišala se, ljubav podrebeno nove staze, odvele su mene, krivo je vrijeme uspomene, sad je kao što se to izgubljeno vraća ti se, upoznave vena plave oči, gdje su zemlje, kakale su kao da su bijele, da mi kažu koliko me žele. Živo domaćine. Ode iz Bokara. I svaka dana izvor vode. Kao brata Pere. Kao brata Pere, samo jedna. Curo male skupa dvije se. Curo male skupa dvije se. Curo male skupa dugovale. Jedna drugoj hrane kazivale. Noge tajne noge, a neka lete i jade. Jedna neka lete i jade. Što zna jedna to i druga zade. Nerazvojne bile drugarice. Razvojne bile drugarice. Potraj snada vezne maravice. Došlo vrijeme njihovog rastanka. Vrijeme njihovog rastanka. Nema više čobanskog sastanka. Jedna seja kod majke ostaje. Da se ako majke ostaje, a druga se za nagonu daje. Srca stežu vada se rastati. Srca stežu vada se rastati. Ja se ju na vjeca ne vrati. Zbogo se zbogo djelovanje. Zbogo se zbogo djelovanje. Uskoro će i moje vezanje. Kad se moje se ostane želje, se moje se ostane želje, počute se ona veselje, na prozoru uveruće cvijeće, prozoru uveruće cvijeće, kad se zaljevati neće, zato druže ti poslušaj mene, druže ti poslušaj mene, vjetimo se vezave i vrijeme, staroj majci staroj, majci ispunimo želje. Sad će jednu pjesmu da upjevaju Licko i Đorđan. Premaj sa te, moja majko stara, ti žene svojega večara, radi se, moja ispunjela, odavno si majko to željela, radi se, moja ispunjela, odavno si majko to željela. Rodi dođite mi na moje vesele, da se i vi oženite, to su moje žene. Rodi dođite mi na moje vesele, da se i vi oženite, to su moje žene.
da se pije. Rani dođite mi na moje veselje, da se i vi oženite, to su moje želje. Rani dođite mi na moje veselje, da se i vi oženite, to su moje želje. Da li bilo jutro ili bila noć, ima jedno mjesto gdje ja volim doć. U maleno selu rodila me mati, je staro i mlado volim zapjevati. U maleno selu rodila me mati, je staro i mlado volim zapjevati. Kuma i od ujaka, žili. Odajući svijetom vidio sam dosta, a u rodnom kraju moje srce osta. Žagija kuca u večeri rane, tu je moja sreća, tu je mjesto za me. Žagija kuca u večeri rane, tu je moja sreća, tu je mjesto za me. Zavranice od ujaka i od kuma, moram su sve drage svatove, mitre. Pozovi sele drugarice svoje. Aj, probat ćemo ja i Mačak da idem ja prvi. Ja nikad nisam išao prvi, uvijek sam išao zadnji. I od kuće, i od kafane, i od ženi svakog. Uvijek postoji prvi. Pozovi selo drugarice svoje, pozovi selo drugarice svoje, baš to će okite slatore i tvore. Braco se ženi, čuj se levila, srca se moga žena ispunila. Braco se ženi, čuj se levila, srca se moga žena ispunila. Imajte dozore, nek vesele ispuni Boga da te more. Bežari, bežaruše, imajte dozore, nek vesele ispuni Boga da te more. Samo za prijatelja i priju, i za zeta, i za sviju. Muzika neka
finalu kod Gorana Tokca. Zaigraj oče, zagrli majku, zaigraj oče, zagrli majku, od danas ste dobili stajku i ja sam zlato dobio svoje, da ovaj život živimo dolje. I ja sam zlato dobio svoje, da ovaj život živimo dolje. Inači ti da napita batila bez dana, nek se dugo pamti dane uvećanja. Večare, večaruše i da te do zore, nek se ne ispuni moje sa te žore. Večari, večaruše i da te do zore, nek se ne ispuni moga sa te žore. Živjeli momci, red. Kada slada život nam vrati, ličimo Bogu radosna srca, Gospodu hvalu pjevajmo svi, Gospodu hvalu pjevajmo svi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, draga rodbino mladenaca i posebno dragi vi, Marija i Bruno, dragi kumovi. Ovo je zaista lijep i radostan dan i zahvaljujemo Bogu za njegovu prisutnost. Ne samo ovdje među nama, Isus je rekao gdje su dvojica ili trojica sabrani moje ime, tu sam ja među njima. Zahvaljujemo Bogu za njegovu prisutnost uopće u našim životima, u životima Marije i Brune koji ih je pozvao da zajedno grade svoje živote, odnosno svoj zajednički život. Mi se ovdje nalazimo okupljeni oko jednog čuda. U ove proljetne dane nazočimo prirodi, fenomenu, da sve raste, da sve buja, da sve zeleni. I to nam je tako pred očima, to je normalno. To je zapravo jedno veliko čudo. A još veće je čudo ljubav. To je nešto najčudesnije, nešto najnevjerojatnije. Dvoje ljudi koji se poznaju, evo, možda koju godinu, dvije i tako dalje. Pa to nije puno uopće. S povjerenjem, nadahnuti ljubavlju, nadahnuti povjerenjem, veliko, jedno u drugo, i vjerom u Boga, treće, što je još jako veliko, oni žele međusobno, zajedno, povjeriti svoje živote jedno drugom. Povjeriti svoje živote jedno drugom. Tu ljubav, to povjerenje, tu vjeru Bog nagrađuje. Zato molimo Božji blagoslov na Brunu i Mariju, na njihovu volju, na njihovu odluku i na sav njihov budući zajednički život. Sješćemo na trenutak i poslušati ukratko riječ Božju. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, zaodjelite se duhom, kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni. Zaodjelite se u milosrdno srce, dobrostivost, poniznost, blagost, strpljivost i podnosite jedni druge praštajući si, ako tko ima protiv koga kakvu pritužbu. Kao što je Gospodin vama oprostio, tako i vi jedni drugima. A povrh svega ljubav. To je sveza savršenstva. I mir Kristov neka upravlja srcima vašim, mir na koji ste pozvani u jednom tijelu. Zahvalni budite, riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama,
U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte. Psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim, od srca pjevajte Bogu hvalu. I što god riječju i djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu po njemu. Riječ Gospodnja. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Blago narodu kojemu je Gospodin Bog, narodu koji on odabra sebi za baštinu. Evo oko je Gospodnje nad onima koji ga se boje, nad onima koji se uzdaju u milost njegovu. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Naša se duša Gospodinu nada, on je pomoć i zaštita naša. Srce nam se u njemu raduje, u njegovo sveto ime mi se uzdamo. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Puna je zemlja dobrote Gospodnje. Aleluja! Aleluja! Vas je već posvetio krštenjem, a sada će vas obogatiti i okrijepiti osobitim sakramentom, da očuvate trajnu uzajamnu vjernost i uzmete na se ostale bračne dužnosti. Stoga vas pred crkvom pitam o vašoj namisli. Jeste li ovamo došli bez prisile da potpuno slobodno sklopite ženitbu? Jesam. Jeste li spremni da se u braku za svega svog života uzajamno ljubite i štujete? Jesam. Ovo je predivno. Jeste li spremni s ljubavlju primati od Boga djecu i odgajati je pod zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Kad ste dakle naumili sklopiti sveti ženidbeni savez, pružite jedno drugom desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Bruno, uzimam tebe, Mariju, za svoju ženu i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati sve dane života svoga. Ja, Marija, uzimam tebe, Bruno, za svoga muža i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoga. Kad ste tako lijepo i svečano izrekli svoju privolu, stavite desnu ruku na rastelo, te svoju privolu potvrdite i zakletvom. Tako mi pomogao Bog, blažena djevice Marija i svi sveci Božji. Tako mi pomogao Bog, blažena djevica Marija i svi sveci Božji. Gospodin vam bio dobrostiv, potvrdio privolu koju pred crkvom očitovaste, ispunio vas svojim blagoslovom, što Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Amen. Molimo prstenje. Blagoslovio Gospodin ove prstene, što ćete ih jedno drugom predati u znak ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Marija, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bruno, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Super. Pomolimo se, braćo i sestre, Gospodinu da dobrostivo islije milost svoga blagoslova na ove sluge
koji su se sjedinili u braku. On koji ih je združio svetim savezom, neka ih složi jednom ljubavlju. Neka svako sada u tišini svoga srca izrekne svemogućem Bogu jednu molitvu za naše mladence. Sve si Bože moćnom silom svojom nište ga stvorio, svemir u početke rasporedio i čovjeka na sliku svoju sazao. Stvorio si ženu za nerazdvojnu pomoć mužu, da više i ne budu dvoje, nego jedno tijelo. Učiš nas da nikad nije dano razvrći što se tebi svidje kao jedno sazdati. Ti si, Bože, uzvišenim otajstvom ženidbenu svezu posvetio, sakramenat Krista i crkve u bračnom savezu predoznačio. Ti ženu s mužem združuješ, zajedništvo njihovo od iskona stvoreno blagoslovom daruješ. Blagoslovom što ga jedinog neizbrisani kazna grijeha istočnoga ni voda potopa. Svrni pogled blag na službenicu svoju koja se s mužem supružnički vezala, nekih te ište da je blagoslovom zaštitiš. Bila u njoj milost, ljubavi i mira, uvijek išla tragom svetih žena što im pisma slavu kazuju. Nek se srce muža u njom uzdaje, nek je drži sebi ravnom družicom, subaštinicom milosti života, dužnu nek joj čast iskazuje i ljubi je uvijek onom ljubavlju kojom Krist obasitje svoju crkvu. A sada te molimo, Bože, da ovi mladenci uz vjeru i zapovjedi Tvoje čvrsto prionu, nekih združene istom ložnicom resi neporočan život, te utvrđeni snagom evanđelja pred svima budu dobri Kristovi svjedoci. Bili plodni potomstvom, roditelji prokušanih vrlina, oboje vidjeli sinove sinova svojih, dosegli najzad starost željenu, stigli u život blaženih i u nebesko kraljevstvo, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Ovime je praktično sakrament, odnosno obred vjenčanja završen. U vaše ime ovdje, u ime sviju, ja čestitam obiteljima mladenaca, kumovima i naravno njima samima. A sad ćemo donijeti na krštenje nekoga ko nas tu nestrpljivo čeka, jel' tako? Roditelji, koje ćete ime dati svome djetetu? Što tražite od crkve Božje za Laru? Vi tražite krštenje za Laru, time se obvezujete da je odgajate u vjeri kako bi živjele prema Božjim zapovjedima, ljubila Gospodina i svoga bližnjega kao što nas je Krist učio. Jeste li toga svjesni? I vi, kumovi, jeste li pripravni pomagati roditelje ovoga djeteta u njihovoj zadaći? Lara, kršćanska te zajednica prima s velikom radošću. U njezino ime ja te znamenujem znakom križa, a poslije mene, tvoji mama i tata će ti staviti na čelo isti znak Krista Spasitelja. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Braćo, zaklinjem vas ja služan u Gospodinu. Kao što je tijelo jedno, te ima mnogo udova,
A svi udoli tijela, iako nogi jedno su tijelo, tako i Krist. Kao u jednom duhu svi smo u jedno tijelo kršteni, bilo Židovi, bilo Grci, bilo robovi, bilo slobodni, i svi smo jednim duhom napojeni. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora, na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega, pa da mi i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom, tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Stol predavno prostireš na oči dušmanima mojim, uljem mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga, u Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Aleluja. Aleluja. Ja sam put, istina i život, govori Gospodin, nitko ne dolazi Otcu osim po meni. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme pristupi Isus 11 učenika i prozbori: Dana mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Pođite dakle i učinite mojim učenicima sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga i učeći ih čuvati sve što sam vam zapovjedio. I evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, prizovimo milosrđe Gospodina našega Isusa Krista na Laru, koja će primiti milost krštenja, na njezine roditelje, kumu i na sve koji su već kršteni. Za Laru, da je u otajstvu smrti i uskrsnuća svoga krštenjem nanovo rodiš i pribrojiš svojoj crkvi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da je krštenjem i potvrdom učiniš vjernom učenicom i svjedokinjom svog evanđelja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da je svetim životom privedeš radostima nebeskog kraljevstva, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za roditelje i kumu, da njihov život bude ovoj djeci živi primjer vjere, molimo te. Gospodine, usliši nas. I za sve naše obitelji, da nas uvijek očuvaš u svojoj ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve nas, da u nama obnoviš milost krštenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Sveta Marijo, Majko Božja, Moli za nas. Sveti Josipe, Moli za nas. Sveti Ivane Krstitelju, Moli za nas. Sveti Petre i Pavle, Moli za nas. Sveti Anto Padovanski, Moli za nas. Sveti Franjo Asiški, Moli za nas. Sveta Lara, Moli za nas. svi sveci i svetice Božije, Molite za nas. svemogući vjeko vječni Bože, ti na svijet posla svoga Sina, da odagna od nas moj sotone duha zloće čovjeka, da tami otme i prenese u divno kraljevstvo tvoje svjetlosti. Smjerno te molimo, oslobodi ovo dijete ljage istočnoga grijeha, učini ga hramom svoga veličanstva i podaj da se u njemu... Molimo te, Gospodine, neka po tvome Sinu siđe na ovu vodu sila Duha Svetoga, da svi koji su po krstu zajedno s Kristom ukopani u smrt, s njime uskrstu na život, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Dragi roditelji, draga braćo i sestre, dijete koje ste donijeli na krštenje primit će po sakramentu krštenja od Božje ljubavi novi život iz vode i Duha Svetoga. A vi ga nastojite tako odgojiti u vjeri, da se božanski život u njemu očuva od zaraze grijeha i da iz dana u dan raste.
Ako dakle vođeni tom vjerom spremno prihvaćate svoju zadaću, spomenite se svoga krštenja, odrecite se grijeha i ispovedite vjeru Krista Isusa, vjeru crkve kojoj se Lara krsti. Zato vas pitam, vjerujete li u Boga, Oca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Otcu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu crkvu, katoličku općinstvo, svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Hoćete li dakle da Lara primi krst u vjeri crkve, što je sad svi zajedno ispovjedni smo? Ako Bog da. Kako važno spava. Kome lijepo tu spava. Lara, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svemogući Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, oslobodio te ljage grijeha i nanovo te rodio iz vode i Duha Svetoga. On te maže krizmom spasenja, da se pribrojiš njegovu narodu i postaneš ud Krista, svećenika, proroka i kralja za život vječni. Amen. Pogledajte koji lijepi dar je Lara dobila za dan svoga krštenja. Tu su i krsne cipelice, odjeća, posebno, je li tako? A ova svijeća je njezina krsna svijeća koju ćemo sad zapaliti. Hoćemo li? Lara, postala si novo stvorenje i u Krista si se obukla. Bila ti ova bijela haljina znakom toga dostojanstva. Pomognuta riječju i primjerom svojih najbližih, donesi je neokaljanu u vječni život. Amen. Primite i svjetlo Hristovo. Vašoj se brizi, roditelji i kumovi, povjerava da podržavate ovo svjetlo. Dijete vam je Krist prosvijetio da zauvijek živi kao dijete svjetla. Neka ustraje u vjeri da sa svima svetima u nebeskom dvoru može poći u susret Gospodinu kada dođe. Gospodin Isus, koji je gluhima dao sluh, a nijemima govor, dao ti uskoro da možeš primati njegovu riječ svojim ušima i ispovijedati vjeru na slavu i slavu Boga Otca. Amen. U Krista ste se krstili, u Krista ste se obukli. Aleluja, aleluja. Braćo i sestre, Lara je krštenjem nanovo rođena. Sada se zove i jest dijete Božije. U sakramentu krizme primit će puninu Duha Svetoga, pristupit će oltaru Gospodnjim i postaće dionikom njegova žrtvenog stola. I u zboru vjernika Boga će zvati svojim ocem. Sada se u njezino ime, dok ona još ne može govoriti, svi pomolimo zajedno kako nas je Krist Gospodin naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se
Svemogući vječni Bože, po svome Sinu rođenom od djevice, ti veseliš kršćanske majke nadom vječnog života koji zasja njihovoj djeci. Udostoj se blagosloviti majku ovoga djeteta. Ona ti sada zahvaljuje za darovano čedo. Daj da ti zajedno s njim zahvaljuje bez prestanka u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodine Bože svemogući, ti zemaljski život i nebeski daješ izobila. Udostoje se blagosloviti oca ovoga djeteta. Daj da zajedno sa svojom suprugom, riječju i primjerom bude svome djetetu prvi svjedok vjere. U Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Svemogući vječni Bože, ti si nas iz vode i duha svetoga stvorio na nov i vječan život. Blagoslovi da reživom rukom sve ove svoje vjernike, da uvijek i svagdje budu živi udovi Tvoga naroda i svojim mirom obdari sve nazočne u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama, neka vas blagoslovi i sačuva u svojoj ljubavi svemogući i milosrdni Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala. Čestitam svima vama na ovome lijepom danu i na podršci, ljubavi i molitvi koju pratite ovu mladu obitelj. Živjeli! Sad ćemo se malo naslikavati, hoćemo. ode to brzo. Dobro, mi vi trebate tamo stati. Da. Oni sve tamo su kada oni hvali. Marija. Vamos. Next place. Really, I'm so happy. Čuvajka, pravocnička. Drži.
Ne znam, neko spava kad treba.